Pozdrav ljudi, kako ste? Šta ima kod vas? Kaj ima kod vas? Je li sve ok? Za mene je, ja sam jako dobro, hvala Bogu. U ovaj tjedna bilo jako, mnogo stvari se dogodilo u taj tjedna, ali dobri stvari u moj život. Onda nisam imao vremena za snimati video, ali da, danas ima video. Ljudi, danas želim govoriti o što su Brazilci ljudi mislili kad je Brazil izgubio od Hrvatske. Da, u svjetskom prvenstvu, u zadnji svjetsko prvenstvo. Da, bilo je jako težak, jako težak. Ali prije svega, ja sam Rafael, ja sam Brazilac i živim u Brazilu, ali moje srce je hrvatski. Da, ja volim Hrvatska. Od kad sam Miladić. I ovo je moj kanal koji sam napravio za vježbati hrvatski, za učin hrvatski. U zadnje vrijeme ja studirao hrvatski, kako da kažem, često, studirao hrvatsko često, razgovarao sam s mojim prijateljima i ovu kanalu ja ću vidjeti da hoću vidjeti ovu kanalu u budućnosti i to je dobro. Ja vidim moj napredak, će biti savršeno. Ljudi, ako želiš vidjeti moj napredak, pretplati se na kanalu, lajki u video, napišite nešto u komentarima. Jako me volim kad pročitao nešto u komentarima. Baš ste zlatki su na komentarima. I to je to, ljudi. Vidim da ja sam u drugačijem mjesto. Da, drugačije scenarije, drugačije ne prosto. Da, mislim da je. Ok. Ljudi, ovo tjedno također bilo je ždrijebi za svjetsko prvenstvo. Da, Brazil i Hrvatska nemamo težak grup, hvala Bogu. Brazil, Escócia, Marrocos i Haiti. Brazil, Škotska, Moroko i Haiti. Da, ako ne se vara. Tako je, točno. I Hrvatska skupina. Brazil skupina nije težak, Brazil može ići dalje. Lako, mislim. Da, Brazil nije igrao dobro, tako dobro u zadnje vrijeme, ali mislim da Brazil, hoću reći, Brazil može pobijediti ove 3 utakmice. Okay? I Hrvatska skupina također nije težak. Da, Hrvatska protiv Gana može biti zanimljiva utakmica. Gana nije loša ekipa. I Engleska to je jedan od favorita, jedan od najfavorita za osvojiti iz svjetsko prvenstvo, ali Hrvatska već pobjedilo Engleska mnogo puta. To nije problema. Mislim da Hrvatska, ova generacija, Modrić, zadnja svjetska prvenstva, nije samo Modrić, Kramarić, Perisic, mnogo legenda koji su ima zadnji svjetskom prvenstvu, onda mislim da Hrvatska može biti bolje od tako zadnji svjetsko prvenstvo. Onda, da. Vjerojatno da dva treni ide u knockout fazi. Siguran sam da ove se dogodilo. Ove se dogodilo? No. Da ovo dogoditi će.
tako nešto. Ok. Ok, ljudi. Prije 4 godina, nije 4 godina, 3 godina, da, prije 3 godina Brazil izgubio u penalu za Hrvatsku u svjetsko prvenstvo. Bilo je jako težak za naš. Brazil igrao jako dobro u 2018 i također 2022 Brazil igrao dobro. Brazil samo izgubi, ako ne se vara, 5 takmica i u 8 godina. Da, bilo je čudo. Ali u takmica protiv Hrvatska bilo je iznenađenje za Brazil. Zbog da, ljudi zna da Hrvatska bilo je na finalu u 2018, ali Hrvatska nije tako dobra znamo da Hrvatska nije tako dobra u 2022, ali ljudi u Brazilu zna da, zna da ima Modrić, Brozović, Kovačić i Brazil ima, i Hrvatska ima jači veznjak. Da, jači veznjak. I da, onda kad izgubimo, bilo je jako težak, pogotovo zbog Neymar, da, brazilski ljudi voli Neymar i želimo da Neymar osvoji i svjetsko prvenstvo. Neymar je jedan od najveći igrač u taj generacija. Tako Modrić također je, za mene Modrić je još bolji od Neymar. Zbog Modrić je 40 godina i igrao kao Miladić. Igrao kao ima 25. Modrić je neusporedivo. Da. I da, bilo je šok. Brazil želi suočiti Argentina u polufinalu. I da, bilo je težak, ali ne bila, kako se kaže, katastrofa, kao, izgubimo za, ne znam, izgubimo za Hrvatska kako se kaže, ne zaslužujete pobjede. Ne. U Brazilu ljudi, Hrvatska bilo dobra, bilo organizirati na terenu i bilo je fair. Onda, ali da, bilo je šok. Da, kao što sam rekao i nekoliko videa, je ne znam koliko video je bilo, ali govorio sam da imamo šale u Brazilu da i kažemo još 4 minuta. To je zbog Petković gol. Petković zabio gol i samo 4 minuta za završite u takmice. Da, onda bilo jako blizu u polufinalu. Da, to je bilo teže. Za mene ja bio sam sretan zbog ja volim moju zemlju, ja volim Brazil, ja sam Brazilac i ja sam biti Brazilac do kraja. Ali ja želim vidjeti Hrvatska, ja želim vidjeti Hrvatska osvoji svjetsko prvenstvo. Ja želim puno. Brazil ima 5 zvijezda, već ima 5 zvijezda. Onda ja želim vidjeti Hrvatska prvi zvijezda i u 2018 bilo jako blizu, ali nažalost. Ali bilo je sjajno ove zadnje dvije svjetsko prvenstvo. Bilo savršeno, ne možemo žaliti. Ok. I da, ljudi, onda za naš je bilo teško. Sad imamo Ancelotti i to je dobro, ali Ancelotti nema puno vremena.
to je problema. I za naši, sad imamo poštovanje. Ima poštovanje prema Hrvatsku. Da, na primjer, u Brazil ljudi kažu da Jugoslavija to je kao Brazil u Europi. Ali sad i kažemo da Hrvatska je Brazilu u Europi, kužiš? Da, često se da govori da zbog Hrvatska ima talenti kao dribling, kužiš? Hrvatska ima puno igrač koji ima dribling, ne samo tačka, ne samo pozicija, ima drugi karakter. Kako se kaže karakteristika ljudi? Kako se kaže? To je nova riječ za mene. Da, Hrvatska ima karakteristike. Ima druge karakteristike. Ok, nisam znao da riječi tu su slični. Ok, karakteristike. I da, nadam se da Brazil i Hrvatska nema utakmica, samo na finalu će biti savršeno. Brazil i Hrvatska protiv u finalu. I vjerojatno da će biti u Hrvatskoj u svjetskom prvenstvu. Ja želim gledati svjetsko prvenstvo. Sljedeći svjetsko prvenstvo u Hrvatskoj će biti savršeno, da. Ja nikad nisam bio u Hrvatskoj u svjetskom prvenstvu i će biti super. Navijači za Hrvatsku u Hrvatskoj. Da. Sljedeći godine. Jako sam zbuđen za nove godine. Da, kao što sam rekao, ja želim živjeti u Hrvatskoj. To je moj san. Ja ne znam ako uspijem. Da, ja trebam odlučiti. Ali da, bio sam u Hrvatskoj prije par mjesec i imam kako se kaže, imam sumnje da živim ili ne u Hrvatskoj. Ali kad sam vratio u Brazilu ne mogu, fali mi puno Hrvatska. Nisam prilagodio u Brazilu opet. Hrvatska je, ne znam kako objasniti, to je najposebnije mjesto za mene. Najposebnije mjesto na svijetu za mene. I da, imam puno motivacija za živim u Hrvatskoj, moji prijatelji i drugim stvarima također. I da, ali da, ako Bog da, ja ću živjeti u Hrvatskoj. Ljudi, to je moj video. Napravio sam ovu kanalu samo vježbati hrvatski jeziki. Oprosti, ja napravio sam puno grešak, ali sve ok, to je normalno, ja učim novi jezik i da, to je normalno. Ali ja mislim da sljedeće godine ja pričam hrvatski tečno. Da, to je moj cilj. Ako Bog da. Ljudi, to je to. Hvala na strpljenju. Hvala na... Ako mislite nešto, samo napišite u komentarima. Ok, može. Ja imam puno ideja za novi video. Ako imate ideja, tako nešto, napisati slobodno, napisati nešto u komentarima. Ok. I da, što vi mislite, ljudi? Što vi mislite u svjetskom prvenstvu? Jesi zbuđenja, samouvjerenje? Ja sam zbog Brazila i zbog Hrvatska. Da, Hrvatska je bolja od Brazil sad u ovom trenutku, ali što će biti će. Jel? Ok, to je to, ljudi. Vidimo se u sljedeći video. Ne zaboravi like u video, pretplatiti se na kanalu i živjela Hrvatska.